kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Neka se na ime Isusovo prigne svako koljeno, nebesnika, zemnika i podzemnika, i svaki će jezik priznati: Isus Krist jest Gospodin, na slavu Boga Oca. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zloga. Ti si Bog milosrđa, Bog spasenja, Bog života. Pogledaj sada na ove sluge Tvoje. Oslobodi ih od svih zala, od svake ugroze. Oslobodi naše kuće, prostore stanovanja, rada, djelovanja. Ti si Bog milosrđa, Bog spasenja, Bog života. Proslavi se sada. Neka po znamenju Svetog križa budu skršena sva djela đavolska, iskorijenila se svaka zloća i opačina. Po znamenju Svetog križa srušile se zidine jerihonske, koje opasuju sluge Tvoje, koje ugrožavaju mir i sigurnost. Srušile se kule babilonske, strovalio se faraon i njegova vojska u dubine Crvenog mora. Svi progonitelji strovalili se po znamenju Svetog križa. Ali ako ja po duhu Božijem izgonim đavle, zbilja je došlo k vama kraljevstvo Božije. Dokle god jaki i naoružani čuva svoj stan, u miru je sav njegov posjed. Ali ako dođe jači od njega, svlada ga i otme mu sve njegovo oružje u koje se uzdao, a plijen razdijeli. U ime Boga trojedinoga, u ime Isusa Krista koji je jači, vežem jakoga i ulazim u ovu kuću i plijenim sve pokujstvo i oružje u koje se jaki uzdao, te sve skupa podvrgavam križu Gospodinovu i stavljam sve skupa pod vlast i gospodstvo Isusovo. U ime Isusovo i po snazi Duha Božjega, prstom Božjim izgonim đavle, jer je zbilja došlo k nama kraljevstvo Božje. Neka dakle bježi odavde svaki zao duh, svaki đavolski utjecaj, bilo kakva protivna vlast. Neka ovdje od danas i zauvijek vlada i gospoduje samo sveto ime Isusovo, vlast Krista raspetoga i uskrsloga, koji je jedini vladar nad svim vladarima, jedini kralj nad kraljevima, jedini gospodin i gospodar nad svim stvorenim. U ime Isusa Krista raspetoga i uskrsloga, zaslugama i snagom njegovih rana, njegove predragocjene krvi, pečatim nadvratnike i dovratnike, uglove, stropove, podove, sve otvore, ulaze i izlaze, pokujstvo, svaku stvar, predmet, krov, temelje ove kuće. U ime Isusa Krista raspetoga i uskrsloga, zaslugama i snagom njegovih rana i njegove predragocjene krvi, pečatim nadvratnike i dovratnike. U krvi jagančevu da duh bezakonja, smrti, nesreće, bolesti bude uklonjen, da pobjegne pred znamenjem Svetoga križa, pred predragocjenom krvlju jagančevu. Evo križa Gospodnjega, bježite stranke protivnikove. Pobjedio je lav iz plemena Judina, korijen Davidov. Zazivam sve anđele i arkanđele, Mihaela, Gabriela i Rafaela, sve svece i svetice, te presvetu Bogorodicu i svetog Josipa, da mole i zauzmu se za nas. Molim sada Gospodina da pošalje jake anđele zaštitnike nad sve otvore ovog prostora, na sve pristupe ovom prostoru, našim kućama, da bdiju nad njima sa svijetlećim, dvosjeklim mačem Božje svetosti. Ti sve vidiš, o Gospodine, nemoj šutjeti, Gospodine. Od mene se ne udaljuj, preni se, ustani da me obraniš. Bože moj Gospode, vodi parnicu moju. Sveti Mihaele, arkanđele, brani nas u boju, budi nam obrana protiv zloće i zasjeda đavla.
neka mu Bog zapovjedi, ponizno molimo. A i ti, vojvodo, vojske nebeske, Sotonu i druge pakosne duhove koji svijetom obilaze na propast duša, božanskom jakošju pakao protjeraj. O Marijo, majko milosti, majko milosrđa, ti od đavla nas obrani, na času smrti ti nas primi, začeće tvoje neoskvrnjeno, prečista Bogorodice, veselje navijesti svemu svijetu, jer je od tebe isteklo sunce pravde, Isus Bog naš, koji odriješiš i prokletstvo, poraziši Sotonu, smetaši smrt, dade nam život vječni i blagoslov u obilju. Dragi moji Facebook kršćani, evo jutro smo izmolili časoslov, a ovo sad je bila snažna molitva za oslobođenje kuće, stana od nečistih duhova, od utjecaja paklenih sila. Dakle, u svojoj kući pustite ovu molitvu. Ako imate osjećate kakve ugroze, onda je pustite i pratite i molite. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla.